si se, prosvetio si se, miropomazao si se, osvetio si se, umio si se. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Vladaru, Gospode Bože naš, koji si likom svojom počastvom čovjeka istrojio da ga duše, razumne tijela, blago, likom, tako da tijelo služi razumne duši, hvalu si na vrhu postavljenju i mnoga čusa smjestio, koja ne umejte jednu drugu hvalu si pokrio kostom da je vazdušne promjene ne naučio, i sve sudove tijela rasporedio tak kako treba, da bi kroz sve njih zahvaljivao sebi izvrsnom umjetniku ti sam Gospodaru, koji si nam preko izabranog času za tvoja apostola, hvala zapovjedio da sve uslavi tvoju